Poštovani gledatelji, želim vam dobru večer. Regionalizacija je jedan od temeljnih pojmova gospodarskog razvoja. Znanstvena i praktična vrijednost regionalizacije ne dovodi se u pitanje, slažu se političari, gospodarstvenici, znanstvenici, ali i svi ostali sudionici u neprekidnom procesu razvitka regija. Mi smo u Poslovnom kompasu imali dobru suradnju s direktorima razvojnih agencija u Hercegovini, konkretnije s Redahom i Heragom. Čini se kako je posebno razvojna agencija Redah u gotovo 15 godina svoga rada ostavila ključan i bitan trag u Hercegovini. Nakon što je dugogodišnji direktor agencije, gospodin Jurilj, početkom ove godine preuzeo novi posao pri vladi Zapadnohercegovačke županije, direktoricom Redaha imenovana je gospođa Mirna Jelčić, koju ćemo večeras predstaviti, ali ujedno iskoristiti njezino gostovanje u Poslovnom kompasu kako bismo razgovarali o jednom paketu značajnih pitanja koja se odnose na gospodarski razvitak, položaj poduzetništva, obrazovnog sustava i druge važne oblasti koje su u doticaju sa svima koji se bave ekonomskim razvojem. Gospođi Jelčić, prije svega želim dobru večer i dobrodošli u Poslovni kompas. Dobro večer, hvala lijepo. Vi ste prvi put kod nas, ali evo ja sam kazao, ovo je zapravo jedan kontinuitet suradnje, nastavak kontinuiteta suradnje sa Redahom. I drago mi je, evo vama smo dali prvih 100 dana da vas ostavimo u miru raditi i sada ćemo vas predstaviti, ali prije nego li započnemo naš razgovor, poštovani gledatelji, predlažem da pogledamo zajednički uvodni prilog. Prema iskustvu Evropske unije, osnovne karakteristike regionalnih razvojnih agencija su interakcija s okolinom, partnerstvo, odnos s postojećom strukturom, znanje i sposobnost identifikacije ciljeva i operativnih projekata, sposobnost koordinacije postojećih razvojnih struktura i autonomija vlastitih odluka. Preporuka je UNESCO-a da se na put globalnog održivog razvoja kreće uobličavanjem regionalnih jedinica kao posebnih područja na kojima će se ekonomske aktivnosti razvijati i usklađivati s prihvatnim kapacitetom ekosustava. Naravno, na ovo, iz bosansko-hercegovačkog iskustva, baštinimo viziju takozvane optimalne regije, znanstveno, stručno i empirijski utemeljenih ekonomskih regionalizacija kroz povijest. Bosansko-hercegovački autori prepoznali su 4, odnosno 5 osnovnih makroregija na području Bosne i Hercegovine sa sjedištima u Sarajevu, Mostaru, Zenici, Tuzli i Banja Luci. Ove regije imaju znanstveno, stručno, empirijsko, povijesno i svako drugo utemeljenje, navodi docent dr. Jasmina Osmanković u znanstvenom članku Regionalizacija i regionalni razvoj BiH u posljeratnom razdoblju. Evropska unija također vidi sličnu regionalizaciju BiH utemeljenu na ekonomskim potencijalima i interesima koji ne slijedi uvijek administrativnu podjelu zemlje, a to bi bila ekonomska regija Sarajevo, sjeveroistočna BiH sa sjedištem u Tuzli, jugoistočna u Mostaru, središnja u Zenici i sjeverozapadna u Banja Luci. Međutim, kako god teoretičari definirali razvojne agencije, činjenica je da ih je od 2001. godine formirano nekoliko i da većina njih ima svoju ulogu u regionalnom razvoju. Jedna od njih je i Hercegovačka razvojna agencija Redah, koja je osnovana 17. prosinca 2003. godine, a skupštinu joj čine načelnici 23 hercegovačke općine. Gospođo Jelčić, mi smo kazali ponešto i o regionalizaciji i vrlo kratko i o razvojnim agencijama kao takvima. A ja moram kazati o vama, moja gošća je, poštovani gledatelji, rođena u Čapljini, završila Ekonomski fakultet u Zagrebu. Nakon diplomiranja 4 godine ste radili u privatnom sektoru, a potom ste od 2009. do 2018. radili u Ministarstvu financija i trezora u sektoru za upravljanje programima i projektima EU. Također ste specijalisti za IPA fondove i za još neke druge stvari. Što još vi želite o sebi kazati? Pa mislim da ste rekli sve to što je trebalo. Onako kako bi ja sebe definirala, pa smatram da sam na pravom mjestu, na pravom radnom mjestu, je da sam Hercegovka i zaljubljenica u Hercegovinu, pa se evo nadam da ću to opravdati ovom funkcijom u Redahu. Kada ste počeli razmišljati o ovome poslu, kada ste se za njega natjecali i prijavili, što ste zapravo imali na umu tada?
Pa, moj osnovni cilj je bio primijeniti znanje koje sam stekla u ministarstvu. Dosta dugo sam radila, 9 godina sam radila u Ministarstvu financija i trezora u ovom sektoru koji ste spomenuli. To je sektor za upravljanje programima i projektima Europske unije. Imala sam sreću raditi sa vrlo stručnim timom ljudi od kojih sam mogla naučiti jako, jako puno stvari koje sada koristim u ovom svom trenutačnom poslu. Taj sektor je kasnije postao i prvi nivo kontrole u prekograničnim programima, tako da sve te detalje koji su potrebni za ovaj posao, koji su potrebni u implementaciji projekata, već znam i to mi je bio osnovni preduvjet za prijavu na ovaj posao. Vaš sadašnji poslodavac, kada su vas primili na ovu važnu i vrlo odgovornu dužnost, što vam je rekao, što vam nudi, što je do tada bilo u Redahu već urađeno? Ja sam imala sreću doći u organizaciju koja je vrlo, vrlo poslužen tim operativaca koji su stručni i fokusirani na razvitak Hercegovine. To je bila moja sreća. Između ostalog, sreća je što nasljeđujem čovjeka koji je imao viziju i s tom vizijom vodio ovu razvojnu agenciju i s njom razvijao Hercegovinu. Te kažem, imam sreću nastaviti taj posao uz dobru suradnju s timom, dobru suradnju sa bivšim direktorom koji je i dalje spreman ponuditi određene instrukcije i određene savjete kako bih ja to što bolje radila. Ja sam jako zadovoljna što me je zateklo u Redahu. Ono što vas je zateklo u Redahu je jedan, čini mi se, uhodan tim koji, evo, gotovo 15 godina postoji Redah, je li tako? Vaše kolege su već u neku ruku specijalizirale to čime se bavite. Koliko vas zapravo sada ima u Redahu? U Redahu nas ima 8 trenutno. To je mali i fokusiran tim. Smatram da je premali za područje koje pokrivamo. Pokrivamo kompletnu Hercegovinu bez obzira na administrativne podjele te Hercegovine. I s jedne strane vrlo sam zadovoljna što imam regiju koja je cjelina sama za sebe. Hercegovina je definirana sama sobom i bez obzira na nekakve administrativne podjele ili neke druge podjele koje nas svakodnevno sačekuju ovdje, svi se Hercegovci definiraju kao Hercegovci vrlo rado. Znači, u neku ruku može se kazati da je u Hercegovini moguće raditi zajedničke projekte bez obzira o kojoj se općini radi, s koje strane entitetskih granica. Ne samo da se može reći, nego to upravo i radimo. Malo ćemo još se Redahom pozabaviti. Red je, evo, 15 godina je stvarno jedno zavidno razdoblje za jednu razvojnu agenciju. Možete li vi podsjetiti na neka najvažnija postignuća, premda je netko drugi bio do sada na čelu? Pa mogu. Redah je implementirao preko 200 projekata i mogu reći da je kroz Redah prošlo negdje oko 200 miliona, isto toliko miliona eura implementiranih sredstava ciljanih za razvoj regije. To samo govori po sebi. Puno je tih projekata koje bih sad mogla spomenuti i koji su dio tog razvoja Hercegovine. Između ostalog, evo, spomenut ću jedan od najpopularnijih koji je bio osnova za razvoj turističkih sadržaja. To je Čiro. Revitalizacija uskotračne pruge kao biciklističke staze, čiji sadržaj se još uvijek nedovoljno i neadekvatno iskorištava, pa ćemo na tome poraditi u buduće. To je jedan nastavak cijele te turističke priče, čime mislimo pozicionirati Hercegovinu kao jednu destinaciju aktivnog turizma na svjetsku scenu. Redak se također bavio, koliko me sjećanje služi, dosta i ruralnim razvojem, potom prekograničnom suradnjom. Koliko je Redah kao cjelina zadovoljan sa tim oblastima i postignućima unutar njih? Pa zadovoljni jesmo. Ono što bih ja primijetila iz svoje perspektive i dosadašnjeg rada u ministarstvu i evo sad sa ove pozicije je da nam malo nedostaje koordinacije između institucija, malo više dijeljenja ideja i povjerenja, ja bih rekla, između pojedinaca koji implementiraju projekte i koji razvijaju ideje, ali da smo na pravom tragu kvalitetne implementacije i kvalitetne pripreme za neke fondove koji nam slijede. Sami oblik organizacije Redaha, odnosno Razvojne agencije Hercegovine, je kakav? Ovo pitam u smislu, ljudi često pomiješaju sve. Kažu, to je neki tamo državni sektor, oni su negdje na nekom proračunu, ali zapravo je stvarnost drugčija. Stvarnost je drugčija. Redah je
registriran kao nevladina organizacija, dakle organizacija civilnog sektora. Mi imamo sreću da su osnivači redaha općine, 23 općine s područja Hercegovine, gospodarske komore s tog područja i neke nevladine organizacije koje su sad partnerske organizacije redaha. Ja sam, moram reći, evo moram iskoristiti priliku i naglasiti da smo jako, jako zadovoljni suradnjom sa timovima, implementacijskim timovima u općinama, jako zadovoljni sa odnosima s našim osnivačima za koje se trudimo apsolutno razviti ideje i implementirati ideje u projekt. Nama je ovdje dužnost, zapravo dali smo si za zadatak podsjetiti u ovoj emisiji na neke stvari koje su u tijeku, neke možda i ponoviti. Regionalna razvojna agencija, ukazali smo gdje ona radi, na kojem području. Kazali smo da je čini 23 općine kao osnivači, ali zapravo sama ta interakcija, u kojem smjeru najviše vi upirete vaše poglede? Je li to prema županijskim vladama, prema vladi federacije ili možda općinama samim ponajviše? Pa mislim da se na to pitanje može odgovoriti s više strana, više aspekata. Ono što je ključno u ovom cijelom procesu je da mi razvijamo ideje, da razvijamo ideje koje vode razvitku regije, bez obzira na te nekakve, rekla sam, administrativne podjele. Naša suradnja sa osnivačima je vrlo direktna i otvorena, tako da sve one ideje koje oni imaju i sve potrebe koje oni imaju na svom području uzimamo u obzir prilikom razvoja tih ideja i stavljanja projekata u implementaciju. Sami projekti, na koji način se oni financiraju? Kako se dolazi do sredstava, kako bi ti projekti bili realizirani? Pa to je jedan onako poprilično poznat proces koji ima svoj tijek. Ideje se razvijaju u skladu sa zadatim parametrima i zadatim dokumentima koje europski fondovi objavljuju, pa su onako poprilično jasnije razrađeni. Razvijaju se u sklopu tog ili logičkog okvira ili nekakve druge metodologije koja pomaže ocjenjivačima da ocijene tu projektnu ideju i tu projektnu aplikaciju. Nakon toga se, nakon dobijene ocjene, se u tom projektnom ciklusu odobravaju sredstva i kreće se u implementaciju. Jedna od vizija Europske unije, dakako ne jedina, ali vrlo važna, je Europa regija. Dakako, sami pojam regionalna razvojna agencija asocira da se nekako uklapate i u tu viziju. Ali zapravo, koliko kod nas se prepoznaje jedna takva vizija Europe regija? Pa zapravo još nedovoljno. Mi imamo dovoljno svojih problema i dovoljno svojih zaostataka i problema koje trebamo riješiti tim projektnim pristupom da još uvijek ne možemo adekvatno razmišljati o uključivanju tog u taj europski ciklus. Mi još jako puno toga imamo napraviti na sebi iznutra, povezati svoje regionalne kapacitete iznutra, povezati ovu regiju i stvoriti nekako zajedničko tržište koje bi trebalo funkcionirati dobro da bismo se onda uključili u taj proces. Ali evo, mi smo dio tog procesa, radimo na tome, trudimo se i smatram da smo na dobrom putu. Kao razvojna agencija, dakako, dokazali ste da ste na dobrome putu. Međutim, svi mi radimo u okruženju onakome kako ono jeste, dakle u našoj Bosni i Hercegovini, koja trenutačno ima puno problema, ali i puno šansi. Mi smo kandidat za članstvo u Europskoj uniji, ali prilično daleko. Kakav je naš položaj, recimo, sada u ovome trenutku, možda ćemo se ponoviti, u odnosu na moguća sredstva iz Europske unije? Pa, evo ovako. S jedne strane imamo dobre mogućnosti, imamo otvorene određene fondove. Naravno da oni nisu dovoljni, naravno da to ni blizu nisu u onom kapacitetu u kojem smo trebali imati da smo se znali iznutra posložiti onako kako su to zahtijevali iz Europe. Ali ono što nam je sada na raspolaganju, trudimo se ovim kapacitetima koje sad imamo iskoristiti na najbolji mogući način. Ja bih samo napomenula da mi nismo još dovoljno ni kapacitirani i nemamo još dovoljno znanja da budemo u
potpunosti spremni za implementaciju onih fondova koji nam tek slijede. Nismo čak ni dovoljno kapacitirani da u potpunosti implementiramo ove fondove koje sad imamo na raspolaganju. I smatram da je to jedna od stvari na kojima treba intenzivno raditi u budućnosti, u ovom nekakvom skorijem vremenu. Tako ćemo anticipirati nekakve greške koje su se dogodile susjednim zemljama da na kraju nisu bile sposobne svojim kapacitetima implementirati sve te zadatke koje su pred njima. Jedan ključan, zapravo možda najvažniji kriterij komunikacije sa Europskom unijom, konkretnije sa njezinim fondovima, je znati pisati projekte, znati realizirati projekte. Čini se da kod nas ne postoji dovoljno znanja u tom području, pogotovo ne masovnog znanja. Ali što je zapravo tu bitno i gdje se to sve može naučiti? Ja bih samo ponudila još, prije nego što kažem gdje se to sve može naučiti, ja bih ponudila jedan iz svog aspekta pregled stanja. Zadovoljna sam kako ide taj progres u stjecanju znanja. Sad trenutačno u općinama, u institucijama, u ministarstvima, u vladama, županija imamo timove ljudi ili pojedince koji znaju o čemu se ovdje radi, koji su spremni i znaju to znanje i podijeliti. Ali to je izuzetno nedovoljno. Jako smo podkapacitirani u tom smislu. Smatram da ta ekipa, ti timovi pri institucijama koji imaju razvijati ideje i koji trebaju to implementirati su nedovoljni i nedovoljno povezani. Također, ono što ja smatram da je potrebno je razviti povjerenje između institucija tog tipa, između općina, međusobno, da radimo na dijeljenju tih ideja i zajedničkom razvoju tih ideja, onda ćemo biti stvarno na pravom tragu. A znanje koje se može dobiti za pripremu i implementaciju projekata možete dobiti na raznim mjestima. Privatne firme koje nude obuke su isto jednako dobro kapacitirane kao i neke državne institucije koje nude slične obuke. Direkcija za europske integracije recimo ima stalne programe obuka u pripremi projektnih prijedloga koje su stalno dostupne. Redah je isto jedna od institucija koja ima odlične pojedince koji mogu pružiti edukacije u tom smislu. I to je nešto na čem mi stalno radimo. Evo, mi smo na usluzi našim osnivačima za sve njihove potrebe koje oni imaju u obrazovnom smislu i u dokapacitiranju, recimo, za pripremu projektnih prijedloga. Često ljudi s idejama, poglavito primjerice poduzetnici, imaju neke razvijene do neke mjere i projekte i ideje, ali u konačnici ne umiju to artikulirati. A postoji li kod nas dovoljno onih mjesta gdje se ljudi mogu obratiti radi savjeta, radi sudjelovanja u nekom workshopu ili u bilo kojoj vrsti edukacije? Još uvijek nedovoljno. To je moje mišljenje. Redah je tu jedna od institucija koja nudi takvu vrstu znanja i koja nudi tu formulaciju onima kojima takvo znanje nedostaje. Međutim, smatram da ima dovoljno prostora za širenje tih kapaciteta. Ima dovoljno prostora za veći broj pojedinaca koje će raditi sličnu stvar i neophodno nam je potrebno širiti to znanje i prenositi to znanje, jer ćemo doći u situaciju, odnosno nadam se da ćemo doći u situaciju da imamo toliko mogućnosti za implementaciju i razvoj ideja, prvo razvoj pa onda implementaciju, da nam neophodno treba što veći broj pojedinaca koji to znaju. Kad se kaže gospodarski razvoj, onda u svakome trenutku trebamo imati pred očima određenu sliku onog stadija razvoja do kojega smo došli. Stanje gospodarstva kod nas ovdje u Hercegovini na području gdje vi djelujete, kako ga vidite i ocjenjujete? Kako ga ja vidim i ocjenjujem? Ne bih htjela davati nekakve konkretne analize jer ja nisam ni ekonomski analitičar, nisam ni politički analitičar, ali ono što ja iz svoje perspektive opet mogu ponuditi je uvid u velike jazove u komunikaciji, u odnosima institucija relevantnih za određena područja na tržištu i institucija koje se njime bave, privrednih subjekata koji na njima djeluju, obrazovnih institucija koje trebaju pripremati i obrazovati kadar za to tržište. Veliki su jazovi i velike su rupe u komunikaciji. Jedna svrha razvojne agencije je popuniti te rupe i premostiti te jazove kako bi došli konačno do nekakvih
boljih tržišnih uvjeta. Ja bih navela samo jedan primjer. Red Hat trenutačno implementira jedan projekt zajedno sa 7 različitih partnera koje financira Međunarodna organizacija rada. I to su općina Čapljina, turistički klaster, služba za zapošljavanje županije, centar za prekvalifikaciju u Čapljini, turistička organizacija Hercegovačko-neretvanske županije. Nadam se da nisam nikoga izostavila. Ovim samo hoću pokazati koliko su kompleksni ti projekti koji sadrže jako puno takozvanih stakeholdera, odnosno sudionika u tim projektima sa vrlo različitim institucionalnom pozadinom i jako je teško to iskoordinirati, ali u nekakvoj zajedničkoj suradnji, u povjerenju koje postoji unutar toga projekta, već smo napravili vrlo, vrlo dobru stvar i već smo omogućili zapošljavanje nekoliko generacija kuhara i konobara koji su traženi na ovom tržištu, obzirom da se Hercegovina trudi prezentirati, odnosno razviti u turističkom smislu. Kad spominjete tu vrstu edukacije, konkretno zanimanja kuhara, konobara, ugostitelja, dakle, malo možda da se pozabavimo općenito strukturom radne snage kod nas. Često poslodavci, to smo isticali u Poslovnom kompasu nekoliko puta, traže dobre i kvalificirane djelatnike, uposlenike, buduće ne mogu ih pronaći. A kad se pogleda statistika, odnosno brojke na službama za zapošljavanje, desetine tisuća ljudi čekaju na posao. Kako vidite taj nesrazmjer, kako ga vi tumačite? Mi već dugo imamo jedan problem gdje su naše institucije, to možemo i tako tumačiti, gdje su naše institucije poprilično inertne odgovoriti aktivnim promjenama na tržištu. Između ostalog, tu mislim i na kompletan naš obrazovni sustav koji je jako dugo bio u nekakvom zaostatku ili pod određenom kočnicom, kako ja to vidim, u odgovaranju na potrebe tržišta. Dugo smo proizvodili kadar za izvoz. I to je s jedne strane meni, koja sam u razvojnoj agenciji, nekakav potencijalni suradnik zapravo kroz projekte sa dijasporom. Međutim, ako želimo zadržati ljude na svom terenu, ako želimo pravi razvoj na hercegovačkom području, onda trebamo educirati adekvatan kadar koji će odgovoriti na potrebe tržišta. E sad, Red Hat sudjeluje u nekoliko projekata koji upravo to rade. Naprimjer, jedan od poznatih Red Hatovih projekata je IBFC certifikacija općina koja se trudi stvoriti dobru, povoljnu poslovnu klimu. To je jedan regionalni projekt koji je narastao na vrlo važan europski projekt, europski prepoznat projekt na koji se vežu ostali. Kroz te projekte koji se vežu na BFC, na područjima tih općina koje su certificirane, implementiraju se projekti koje su pokrenule firme, odnosno poduzeća s tog područja, koja su u potrazi za kvalitetnim kadrom. Kroz te projekte u vezi sa ministarstvima obrazovanja, lokalnim ministarstvima obrazovanja, osnivaju se škole za kadar koji je ciljano potreban za te firme. Ja smatram da je to dobar put. Konačno, realni sektor utječe na javni da bi se nešto na tom području promijenilo. Čini mi se, zaključno sa 2017. u Hercegovini su općine Posušje i Jablanca dobile ove certifikate BFC. Što je sa ostalim općinama? Je li rade na tome? 7 općina iz federacije je dobilo certifikat BFC-a u zadnje vrijeme. I nedavno smo bili u Beogradu na svečanosti dodjele tih certifikata gdje smo vidjeli da su općine iz Federacije Bosne i Hercegovine najaktivnije u provođenju procesa certifikacije. Time smo jako, jako zadovoljni, naravno. Nadamo se da će ostali prepoznati kvalitet ovog certifikata i kvalitet kompletnog procesa koji vodi do certifikata i poboljšanju tog svog poslovnog okoliša i nadamo se da će i ostali u nekoj fazi prepoznati ovaj proces i ući u taj proces. Evo, ja sam zadovoljna kako to na području federacije funkcionira. Nije jednostavno to kazati u kratkom vremenu, ali neke smjernice za one koji žele stvoriti pozitivno poslovno okruženje, na što staviti težište? Za one koji žele stvoriti povoljno... Mislim da je težište na obrazovanju kadra. To je ono što nam je stalna prepreka u intenzivnijem razvoju. Potrebno je obrazovati ljude. Smatram da nismo adekvatno obrazovanjem odgovorili na potrebe tržišta. Evo, mislim da je to stvar na kojoj se treba poraditi najviše.
Kad je u pitanju samo administrativno uređenje lokalnih zajednica, konkretno općina, koliko se tu može biti zadovoljno i po pitanju federacije, ali i ovdje nas u Hercegovini gdje je redah aktivan? U kojem smislu mislite? Mislim u smislu koliko su općine uređene, koliko stoje na raspolaganju poduzetništvu, gospodarstvu općenito. Pa ono što mogu reći je da kroz proces ja moram govoriti o BFC-u kao jednom vrlo, vrlo kvalitetnom procesu koji sam zatekla da se događa kroz redah. Redah je tehnički sekretarijat u tom procesu. Taj proces certificira općine, odnosno provodi općinu kroz jedan proces pobrzavanja, izdavanja dozvola, stvaranja povoljne poslovne klime, gdje će investitori rado uložiti svoj novac, gdje će razvijati biznis. Evo, smatram da je to jedan dobar proces. 7 ih je certificirano, dakle, to je već prepoznato. A što se tiče onih koji nisu, ne mora značiti da oni u tom procesu zaostaju. U brojnim lokalnim zajednicama, odnosno u brojnim općinama, postoje procesi da se takva okolina unaprijedi. Često se kaže, kad spominjete riječ investitori, kod nas kako nema dovoljno investicija, kako nema dovoljno interesa ni domaćih ni stranih investitora, ali to ako je tako, vjerojatno mora negdje imati dublje uzroke. Kako je stanje sa dostupnošću sredstava za investicije ovdje kod nas? Ja to ne mogu procijeniti, ne na taj način. Ono što bih htjela reći je da mi moramo zbilja puno raditi na sebi jer je naše tržište još jako nerazvijeno. Naše razumijevanje ulaganja je još jako veliko i trebamo poraditi na sebi, trebamo poraditi na našim procesima koji će omogućiti povoljnu i stabilnu poslovnu klimu. Još uvijek je naše okružje vrlo, vrlo nesigurno i mislim da je to ono što u prvom redu odbija investitore. Kad poradimo na stabilnosti, kad poradimo na međusobnom povjerenju i složimo te neke procese koje će biti paralelni, koji će biti harmonizirani u cijeloj regiji, jer je vrlo važno da uzmemo regiju kao cjelinu i vrlo važno da harmoniziramo i standarde kvalitete i procese koji se u njima događaju kako bi bili otprilike nekako jednaki, kako bi se lakše pokretao biznis, kako bi lakše i te nekakve dodatne industrije koje će te biznise pratiti mogle biti razvijene. Možda možemo otvoriti u tom kontekstu i temu, uvjetno rečeno temu, izvrsnost u poslovanju. Izvrsnost u poduzetništvu, općenito u onome čime se čovjek bavi da bude izvrstan. Koliko smo mi kao regija u nekim oblastima, evo spomenut je turizam, u našoj emisiji su često ljudi isticali primjer IT tehnologija. Koliko smo mi perjanica u nekim oblastima već u odnosu na Bosnu i Hercegovinu? Mislim da se još uvijek ne možemo pohvaliti tim da budemo perjanice u nečem. Još je dug put pred nama da bismo se mogli pohvaliti adekvatnim i kvalitetnim procesima gdje ćemo mi biti primjer nekome. Još uvijek smo u poziciji da koristimo dobre prakse koje su implementirane negdje drugo ili, ako smo jako sretni, jako pametni i hrabri, smišljati svoje procese i izmišljati svoje rješenje na probleme koji nas, s kojima se suočavamo zapravo svakodnevno. Kod nas u novije vrijeme pojavljuju se vrlo uspješni inkubatori, pojavljuju se tehnološki centri, pojavljuju se akceleratori. Takve institucije koje su uistinu generatori modernih znanja, modernih tehnologija. S druge strane, čini se, nemamo dovoljno poslovnih zona, dakle onih područja gdje se koncentrira poduzetništvo, gospodarstvo, proizvodnja itd. Kako tu ocjenjujete jednu, a kako drugu oblast od spomenutih? Sasvim sigurno da osobno jako sam zainteresirana za razvoj inkubatora i razvoj tih IT tehnologija, ali više kao gledatelj nego kao bilo kakav sudionik. Ono što mi možemo reći, odnosno što ja mogu reći ispred redaha, je da sudjelujemo u razvoju poslovnih zona kroz određene projekte i da su to nekakve predispozicije i BFC certifikacije. To je zaista neophodno kao preduvjet ispred lokalne zajednice koji će omogućiti nekakav, barem začetak u tom poslovnom razvoju. Malo bih još, ako dozvolite, da se zadržimo kod samoga obrazovanja. Visokoškolski sustav je važan. U novije vrijeme imali smo jednu onako malo zbunjujuću raspravu o tome
koliko vrijede diplome iz Bosne i Hercegovine, ali mislim da nije glavno pitanje koliko vrijedi negdje neka diploma. Važno je, čini mi se, više ova naprijed spomenuta sama struktura. Koliko naš obrazovni sustav je u ovome trenutku sposoban i u mogućnosti slijediti prave potrebe gospodarstva za određenim kadrovima? Pa mislim da i u obrazovanom sustavu kao i u kompletnoj našoj zemlji, to je moje mišljenje, to je ono što sam ja vidjela kroz poslove koje sam radila. Veliki i inertni sustav koji nije sposoban adekvatno odgovoriti na brze promjene koje se događaju na tržištu. Isto tako i sa obrazovanjem. Ja moram primijetiti da se sad u zadnje vrijeme događaju neke promjene na sveučilištima, na brojnim sveučilištima gdje profesori, gdje voditelji sveučilišta postaju svjesni da nisu sposobni i nisu spremni za ovo što nam donosi budućnost i pokušavaju nekim reformama i određenim promjenama reagirati na takve stvari. Smatram da je jako, jako potrebno revidirati sve nastavne programe na sveučilištu. Kažem, to je moje mišljenje. I zaista smatram da je potrebno revidirati sve te nastavne programe kako bi bili konačno u skladu sa onim što nam sadašnjost donosi, a kamoli budućnost. Vratimo se ponovno Redahu. Spomenuli ste jedan važan projekt, malo prije kazali ste i sudionike u njemu, ali općenito u 2018. i godinama koje slijede, što planirate vi kao nova direktorica i vaš tim, koji se projekti mogu očekivati? Pa ovako. Mene je zatekla određena situacija u Redahu kojom bi svak na mom mjestu bio zadovoljen. Dobila sam tim vrlo posloženih i stručnih ljudi koji su mi apsolutna podrška obzirom da sam ja u ovom potpuno novom okružju u odnosu na onaj u kojem sam radila 9 godina. Iz onog krutog ministarskog okvira ja sam prešla u nevladinu organizaciju koja se bavi razvojem. Ono što bih ja prigovorila izvana, nekad dok sam gledala Redah izvana, znala sam prigovoriti nedovoljnoj vidljivosti Redaha. A sad iznutra, sad znam zašto je to tako. To je jedan izuzetno fokusiran tim koji se nije nikad bavio promocijom svog imena, promocijom sebe, nego isključivo promocijom projektnih rezultata. Mislim nastaviti takav trend i mislim nastaviti taj način prezentiranja. Jako je važno za jednu razvojnu agenciju da postavi osnovne preduvjete za razvoj u svojoj regiji, ali isto tako je vrlo važno i da radi na razvoju svojih vlastitih kapaciteta kako bi bila spremna preuzeti neke moderne procese i uključiti se u neke moderne procese koji su važni za razvoj te regije. Mislim na tome raditi i na jačanju kapaciteta Redaha i nastaviti na projektima koji razvijaju regiju. Kazali ste u jednom dijelu razgovora kako je jako bitno da se mi unutar naše zemlje međusobno više povežemo, više uskladimo, da bude više sinkronizacije, više povjerenja u konačnici. Međutim, važno je i ovo povezivanje sa regijom, ali i sa Europskom unijom u konačnici, prekogranična suradnja. Što tu zapravo od mogućih kapaciteta i projekata možemo očekivati? Pa ono što smo primijetili da se događa u ovim prekograničnim programima u europskim fondovima je izuzetan fokus na energetsku efikasnost i na okoliš. Pa nekako smatramo da bi jačanje kapaciteta i projekti u tom smjeru bili potrebni, ali projekti koji će objedinjavati institucije nevladine organizacije, civilno društvo, moramo se konsolidirati u tom smislu da znamo adekvatno primijeniti ta sredstva na terenu i postati napredni u tom smislu. Isto tako, jako je puno programa koji razvijaju turizam, koji tretiraju turizam, pa i u tom smislu, obzirom da se želimo u Hercegovini pozicionirati kao turistička regija, u tom smislu isto treba raditi i to su projekti na koje ćemo obratiti pozornost. Ja moram samo još istaći. Mi moramo biti realni o tome tko smo mi. Naša zemlja je izuzetno ruralna zemlja. Kompletna regija je ruralna, također Hercegovina, uz izuzetak par urbanih sredina, odnosno par sredina koje se zovu gradom. U tom smislu smatram da je taj ruralni razvoj jako, jako važan. Taj ruralni razvoj sadrži i aspekte kao što su turizam i energetska efikasnost i poljoprivreda i stočarstvo. Vezanjem svih tih
nekakvih sektora u jednu cjelinu, u jednu kvalitetnu cjelinu, koristeći naše komparativne prednosti. Smatram da je to pravi put kojim mi trebamo ići. To je taj razvoj koji mi trebamo ponuditi na ovom terenu. Kod nas ljudi često kažu propala nam je velika industrija i to je nepovratno, ali zapravo čini se kako u ovome malome mikroregionu u kojem mi živimo ta velika industrija danas i nema puno smisla. Ali ima smisla moderna proizvodnja, neke moderne branše. Slažete li se s time? Da, u potpunosti se slažem. Moramo se naučiti prilagođavati nekakvim svjetskim trendovima. Ne možemo se oslanjati stalno na neku nostalgiju i razmišljati o onom što je bilo i stalno se vraćati na te nekakve stare postavke. To više ne funkcionira. Nismo više tamo. Moramo ići na neku drugu stranu. Moramo ići naprijed i razvijati se u tom nekakvom smjeru. Turizam do sad nije bio razvijen u Hercegovini. Nije bilo vizije razvoja tog turizma. Bilo je pojedinačnih turističkih subjekata koji su djelovali, ali neke strategije razvoja turizma ne. Sad napokon imamo obrise strategije, sad napokon radimo na razvoju tog turizma, radimo na promociji Hercegovine kao turističke destinacije. To nismo radili prije. To je jedan novi put za nas. To je put u kojem se zbilja možemo naći. Gospođa Jelčić, za kraj ću vas pitati što vi osobno očekujete od budućnosti u Hercegovini, koliko ste zadovoljni životom u Hercegovini i vidite li ovdje za nove generacije doista prosperitet? Ja volim Hercegovinu. Onda nećete od mene moći čuti da ovdje život nije moguć. Ovdje jest život moguć, ali je jako važno puno stvari promijeniti i prilagoditi kako bismo omogućili nekakvim novim generacijama koje dolaze stvarni život, stvaran i kvalitetan život koji je u skladu s nekakvim modernim trendovima. Hvala vam za sudjelovanje u večerašnjem Poslovnom kompasu. Uz napomenu da direktori Redaha do sada su se uvijek odzivali našim pozivima, pa ćemo mi koristiti ovako neke prigode, vaše uspjehe i dobre rezultate kako bismo sumirali što se događa, najavili nove stvari kao što smo to učinili večeras. Hvala još jednom. Hvala, vrlo rado. Istaknimo na kraju ovog razgovora kako u aktivnosti regionalnih agencija spadaju priprema, implementacija regionalnih strateških programa, analiziranje i upravljanje bazama podataka, informiranje i savjetovanje poduzeća i startupa, treninzi i seminari, upravljanje poslovnim inkubatorima, industrijskim zonama, financijski inženjering, transfer inovacija i tehnologija, traženje poslovnih partnera, investitora za poduzeća, kao i proces internacionalizacije poduzeća. Razvojne agencije po pravnoj formi mogu biti neprofitna asocijacija, neprofitni fond ili firma, DOO ili javni DOO, javno-privatno partnerstvo ili pak udruženje općina. Moje večerašnje gošći još se jednom najsrdačnije zahvaljujem za dolazak u Poslovni kompas, a u nastavku emisije slijedi pregled najznačajnijih poslovnih događaja u proteklom razdoblju. U prošlom izdanju Poslovnog kompasa prikazali smo reportažu o početku letova Croatia Airlinesa na liniji Zagreb-Mostar. Danas je pak u Mostarsku zračnu luku sletio prvi zrakoplov niskotarifne kompanije Eurowings, čime je otvorena linija Düsseldorf-Mostar. Ako se po jutru dan poznaje, linija Mostar-Düsseldorf bit će pun pogodak. Zrakoplov je sletio 15 minuta ranije od predviđenog, a putnici nisu skrivali oduševljenje. Iz Mostara sam rodom. Kako ne bi bio na ovom letu? Hoće li vam mnogo značiti? Kako da ne? Dolazi? Svaki mjesec dolazi. Živim u Njemačkoj, a ovdje sam rođen. Hoćete vam sad češće dolaziti? Objerno. Kako ste dosadili do Mostara? Dosadili. Do Splita. Sva do ovdje. Ili auto. Super. Kako super. Ste dosada putovali? Dosada za Split sam putovala. Ali ovo mi je lijepo i bliže mi je i super. Malo duži put, oči. Bude se udobno. Mostar i Düsseldorf danas će zračnom linijom biti povezani dva puta tjedno srijedom i nedjeljom, a početna cijena karte u jednom smjeru iznosi 39,99 €. Ono što bi molio da svi zajedno podržimo ovu liniju, da zamolim građane grada Mostara, Hercegovine, Bosne i Hercegovine da putuju ovom linijom, da koriste ovu liniju, kako su glasovali za ovu liniju, tako da je koriste. Ovo je jedan novi početak, jedna nova era razvoja, turističkog razvoja grada Mostara i regije zvana Hercegovina u Bosni i Hercegovini. I siguran sam da će ovo doprinijeti, rekao bi, ostanku mladih ljudi na ovim prostorima, da ćemo imati sve više stranih gostiju.
da će situacija u gradu i našoj županiji biti ekonomski bolja, pa na taj način osigurati, rekao bi, malo svjetliju budućnost na ovim prostorima. Kada se uvede i linija za Stuttgart, očekivanja su da će ove dvije linije udvostručiti broj putnika Mostarske zračne luke i donijeti 45 novih radnih mjesta u Mostaru. Vlada je od prošle godine počela davati subvencije. Postigli smo sporazum s gradom i zračnom lukom ove godine o subvencioniranju troškova, pružanja usluga, dolaska niskotarifne kompanije Eurowings. Prošle godine smo dali 300.000 iz županijskog proračuna, ove godine 500. Za razdoblje 2019-2023. dat ćemo dodatna financijska sredstva i uistinu je zadovoljstvo pomagati zračnoj luci Mostar koja pruža usluge od općeg gospodarskog interesa. Kompanija Eurowings trenutačno je najbrže rastući evropski avioprijevoznik. Raspolaže sa 160 zrakoplova, a ove godine taj broj namjeravaju povećati na 200, što ih stavlja na treće mjesto niskotarifnih kompanija u Europi. Želim se zahvaliti na ovako toploj dobrodošlici u prelijepom gradu Mostaru. Putnici i posada su uživali u ovom letu i prelijepoj panorami koju možete vidjeti prilikom prilaska Mostaru. Također zahvaljujem se rukovodstvu zračne luke i predstavnicima županijske i gradske vlasti koji su dali svoj doprinos. Bez njihove potpore ova linija ne bi bila moguća. Za nekoliko dana krenut će i druga linija za Mostar, ona iz Stuttgarta. Današnjim danom Mostar postaje još važniji turistički centar jer je dobio vezu s cijelim svijetom, a veliku korist trebao bi imati i gospodarski sektor Mostara i Hercegovačko-neretvanske županije. Veleposlanik Republike Italije u BiH Nicola Minassi potpisao je danas ugovor vrijedan 1 milijun eura. Ovi novci će se uložiti za unapređenje turističke ponude Via Dinarike. Via Dinarica je 2017. godine uvrštena na listu National Geographica kao jedna od najboljih svjetskih destinacija za ljubitelje prirode. Via Dinarica je megaplaninarska i pješačka staza koja povezuje prirodne i kulturne znamenitosti u Dinaridima. Cilj je unapređenje turizma u Bosni i Hercegovini koji sa sobom nudi prave prilike za rasta, naravno i za otvaranje novih radnih mjesta, posebno mladim ljudima. Ovo govorim između ostalog i iz perspektive Italije kao jedne turističke destinacije. Evo, ja se unaprijed radujem nastavku naše saradnje u naredne 3 godine, zahvaljujući sredstvima u iznosu od 1 milion eura koje smo donirali i nadam se da ćemo privući još više turista u Bosnu i Hercegovinu, uključujući turiste iz naše Italije. U ovoj drugoj fazi, najjednostavnije rečeno, završit ćemo ono sve što je ostalo nedovršeno u prvoj fazi. Prva faza je zapravo bila i relativno jedan mali projekat imajući u vidu objem predviđenih aktivnosti. Konkretnije, u okviru druge faze radit ćemo na izgradnji kapaciteta samih općina za pružanje turističkih usluga, a također pored bijele staze iće se mnogo šire i obuhvatit će se zapravo sve staze. Izgradnja autoputa Sarajevo-Beograd predstavlja jedan od najznačajnijih razvojnih projekata na unutarnjem i regionalnom planu koji bi trebao doprinijeti uvezivanju gospodarskih zona koje gravitiraju trasi autoputa, istaknuto je u Sarajevu na poslovnom forumu koji su organizirali Gospodarska komora Federacije BiH i Regionalno udruženje prostornih planera za istraživanje, razvoj i prekograničnu suradnju Zapadnog Balkana, a u partnerstvu sa Ministarstvom komunikacija i prometa BiH. Privredna komora Federacije tom projektu kojim se već uveliko priča prilazi upravo sa aspekta povezivanja pojedinih postojećih i budućih razvojnih industrijskih zona, jer to je naš osnovni zadatak u Privrednoj komori da razmišljamo o tome kako će svaki od projekata će se odrasti na razvoj privrede i uslova u koje za otvaranje novih poslovnih zona. Sav svoj razvoj po nama Bosna i Hercegovina može samo da bazira na segmentu i na osnovi regionalnog razvoja između zemalja Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije i Hrvatske,
a regionalne privredne zone od regionalnog značaja povezive sa, da tako kažem, sa ovim budućim projektom Prstenom Sarajevo, Sarajevo-Beograd-Sarajevo su vrlo važna tema i zbog toga smo okupili na obe ove lokacije koje sam pomenuo najznačajnije, da tako kažem, segmente te oblasti da bi mogli da se, da tako kažem, razmijene mišljenja, da se svi ti aspekti koji se tiču prostornog planiranja na vrijeme provjere, na vrijeme pokrenu neke aktivnosti, ako treba do njih da dođe prije tog projekta, da ne bi se desilo da projekat dođe u fazu, da zbog neke... Gledali ste još jednu emisiju Poslovni kompas naše TV, poštovani gledatelji. Uz nadu da naše teme i naši gosti mogu pridonijeti stvaranju bolje komunikacijske i vrijednosne klime u području gospodarstva, zahvaljujem se svima na pozornosti i želim vam ugodan ostatak večeri uz program naše TV.